Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović, ministar unutrašnjih poslova Dragan Lukač i gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić otvorili su novi objekat policijske stanice Banja Luka Lauš u banjalučkom naselju Lauš. Novi objekat policijske stanice je namjenski, moderan i funkcionalan, površine oko 450 kvadratnih metara i istovremeno prvi objekat policijske stanice izgrađen u Banja Luci nakon više od 30 godina. Njegova izgradnja je počela u martu 2019. godine. Stvaraju se pretpostavke za bolji rad pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, a to opet posljedično znači bolji angažman, bolje obavljanje poslova na cijeloj teritoriji Republike Srpske i moram reći da je u funkciji naravno bolje bezbjednosti svih naših građana. S druge strane, administrativni centar koji će izaći u susret potrebama naših stanovnika. Danas smo ovdje na Lovušu otvorili jednu novu savremenu policijsku stanicu koja u Banja Luci više od 30 godina nije izgrađena nova stanica policije. Zahvaljujući predsjednici Republike, još u vrijeme dok je bila predsjednica vlade, smo započeli ovaj projekat zajedno sa našim gradonačelnikom i izgradili jednu novu policijsku stanicu koja će pokrivati više od 21 mjesne zajednice na području Lauša i njenih prigradskih, rekao bih, mjesnih zajednica koje gravitiraju najviše Laušu. Ovo je jedna od najvećih banjalučkih mjesnih zajednica, u stvari dvije mjesne zajednice koje imaju preko 17.000 stanovnika. Sada dobijaju modern administrativni prostor za sjedište ove mjesne zajednice, prostor u kojem će se moći obavljati administrativni poslovi za građane, od prepisa pa do izdavanja pojedinih dokumenata i savremenu policijsku stanicu.